Meni je veliko zadovoljstvo da smo danas imali prigodu obići ne samo projekte ovdje koji se realiziraju u okviru postpotresne obnove na infektivnoj klinici Fran Mihaljević, nego prije toga i na medicinskom fakultetu gdje nas je dekan Orešković upoznao sa projektima vrijednima 87 milijuna eura koje se trenutno rade na 5 lokacija medicinskog fakulteta. A ovdje smo vidjeli sjajan napredak u praktički potpunom renoviranju, obnovi, izgradnji novih zgrada. Evo sada tu pred nama potpuno nova zgrada izgrađena za dnevnu bolnicu klinike Fran Mihaljević. Svi se sjećamo kako je ona izgledala jer smo ne jednom bili ovdje u vremenu COVID-19 i želim najprije zahvaliti svim zdravstvenim djelatnicima i ovdje ove bolnice Fran Mihaljević, ali i svim drugim zdravstvenim djelatnicima u Zagrebu, a i diljem Hrvatske na požrtvovnosti, na zaista nevjerojatnom trudu i radu u vremenu najveće pandemije u zadnjih 100 godina. Zahvala još jednom i ministru Berošu, jer to su bile okolnosti na koje nitko nije bio spreman, nitko ih nije očekivao i razmjeri su bili takvi da su utjecali ne samo na zdravstvenu ugrozu naših građana, na funkcioniranje zdravstvenog sustava, nego uopće na način našega života, naše gospodarstvo i na niz drugih posljedica s kojima smo se suočavali od početka 2020. godine. Da upotpunimo pandemiju, imali smo i dva razorna potresa. Jedan baš ovdje u središtu grada i mi smo sada, evo, skoro 4 godine nakon potresa u situaciji da je zamah obnove takav da je praktički cijela zdravstvena struktura u glavnom gradu u povijesnoj obnovi, kako često znamo reći, i to praktički znači ne samo obnovu u smislu povrata u prijašnje stanje, nego praktički izgradnju čitavih novih dijelova niza bolnica u gradu Zagrebu. Da li je riječ o KBC-u Zagreb, o KBC-u Sestre Milosrdnice, o KB Dubrava, Merkuru, ovdje infektivnoj klinici Fran Mihaljević, Klajčevoj, Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo, Andrija Štampar, isto tako. Prema tome, broj investicija je ogroman. Mislim da je sve zajedno negdje više od 700 milijuna eura investiranja samo u zdravstvenu infrastrukturu u gradu Zagrebu, a to sve skupa se dalje razvija na i ostale investicije. Mi smo u poziciji da smo, što se tiče obnove, obnovili do sada 11.500 zgrada, odnosno 42.525 stambenih jedinica. Od ovih 11.500 zgrada, 602 su javne zgrade, različite infrastrukture, i tu smo koristili i Fond solidarnosti Europske unije od 1,3 milijuna eura i dodatno alocirali našim zalaganjem 1,550 milijuna eura iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti, potpisali zajam sa Svjetskom bankom i naravno koristimo i velika sredstva iz državnog proračuna. U konačnici ovdje za ovaj projekt je 86 milijuna eura iz državnog proračuna za obnovu infektivne klinike Fran Mihaljević. Želim stoga sve ohrabriti da u sljedećim mjesecima dovršimo ove projekte i zahvaliti na svemu što ste učinili. Mnogi od vas su se iz ovih uobičajenih ravnateljskih i liječničkih uloga pretvorili u prave projekt menadžere za izrade dokumentacije, izvođača, projekti, financije, vrlo kompleksnu operaciju. Međutim, ono što vidimo ovdje kao rezultate su zaista sjajni, pa u konačnici ova bolnička ljekarna koja je i zaštićeni objekt, koja je iz jednog starog objekta tu uz Mirogojsku ulicu sada postala potpuno nova, funkcionalna i zadovoljava sve potrebe i bolnice i pacijenata.